Ovu priču koju ću vam danas ispričati nisam ispričao nikome. Jednostavno nisam mogao. Bilo me je stid i sramota. Isto tako, bio sam mlad, nisam shvaćao posljedice koje nose neke moje odluke. Ali sad je gotovo. Sada, kada su srušeni svi moji snovi, moram vam ispričati ono što mi se desilo prije skoro godinu dana. Nekima će ova priča biti pouka, a nekima razlog za smijeh. Meni je, vidite, ova priča razlog zbog kojeg sam danas tu gdje jesam, zbog kojeg nisam ispunio svoje snove, svoje želje da budem ono što sam oduvijek htio biti. Pohađao sam sportsku gimnaziju u gradu Zagrebu. Bio sam na završnoj godini, a za svega par mjeseci trebao sam maturirati te napustiti Hrvatsku. Bio sam veoma visok i snažan. Duge i jake ruke bile su razlog što sam bio jedan od najboljih veslača u Hrvatskoj, te mi se za svega nekoliko mjeseci smiješila stipendija uglednog američkog koleđa. Bilo je to ono za što sam radio cijelo ovo vrijeme, tako reći od malih nogu. Odlazak u Ameriku te potpisivanje ugovora sa njihovim timom, koji bi me trebao financijski i u bilo kojem drugom smislu osloboditi. Veoma sam se veselio tome. Čak sam se već počeo i pozdravljati sa ljudima, jer sam znao, jednom kada odem, otići ću zauvijek. U školi sam bio, ajmo reći, vrlo dobar učenik, no ne i najbolji. Učestali izostanci zbog treninga, koji su nekada bili i po 3 puta dnevno, učinili su svoje. Nisam stigao učiti tim intenzitetom, te se to odrazilo na mojim ocjenama. Znao sam da će mi zbog sportskih uspjeha komisija progledati kroz prste, te da ću zasigurno dobiti stipendiju, no stvari se nažalost nisu odigrale u moju korist. Jednog sam dana stupio u kontakt sa koleđom koji sam trebao pohađati. Pričali smo o očekivanjima, o mojim sportskim uspjesima, ali i o školi. Kada sam im rekao kako mislim završiti godinu sa vrlo dobrom ocjenom, počeli su se nečkati. Rekli su da oni primaju samo vrhunske sportaše i ozbiljne kandidate kojima ocjene u školi ne pate zbog količine treninga. Jedino rješenje za dobivanje stipendije u mom slučaju bilo je da popravim prosjek, te da ponovno sa njima stupim u kontakt. Morao sam učiniti nemoguće. Između treninga i škole, obitelji i prijatelja, bilo je zapravo jako malo vremena da sve to učinim mogućim. No, znao sam koliko sam želio tu stipendiju, te sam sam sebi rekao da ću učiniti bilo što je u mojoj moći da ostvarim taj cilj. I tako je to krenulo. Podigao sam ocjene iz svih predmeta koje sam mogao, te sam bio na dobrom putu da dobijem stipendiju. Međutim, za prelazak praga sa vrlo dobrog u odličan, falila mi je samo još jedna ocjena, samo još jedan predmet. Matematika je bila jedna od težih predmeta, te sam odmah na početku odustao od te ideje. Jedini predmet koji je ostao, za koji sam više manje imao nade da položim sa višom ocjenom, bio je hrvatski. Proklet bio dan kada sam izabrao taj jezik umjesto matematike, da proklet bio. Vidite, tu zapravo i počinje moja priča, koja će za neke biti dosta uznemirujuća. Moja profesorica iz hrvatskog bila je mlada žena. Atraktivna, visoka, lijepih crta lica te snažnih grudi i gotovo savršenih nogu. Bila je tiha patnja gotovo svakog učenika iz razreda. No isto toliko koliko je bila atraktivna, bila je i stroga. Nije predavala ma ni 4 godine, te je sa nepunih 29 godina
bila jedna od najstrožih profesorica koja je uopće predavala u našoj školi. Ali rekao sam, zašto ne? Šta je najgore što mi se može desiti ako pristojno pitam da želim polagati za veću ocjenu? I tako je i bilo. Jednoga sam dana sačekao završetak sata, te sam je prišao. Zamolio sam ju, ako je ikako moguće da mi dozvoli da polažem gradiva, ako treba i cijelog semestra za ocjenu više. Naglasio sam joj koliko mi je važno da ispravim ocjenu zbog toga jer je cijela moja budućnost ovisila o tome. Ona me pogledala, čak i malo zastrašujućim pogledom, te mi rekla kako će mi dat materijale te gradivo koje moram obraditi, ali da sve ovisi o meni. Da mi neće pokloniti ništa, nego da ću sve što odgovaram morat zaslužit. Pao mi je veliki kamen sa srca. Ipak ima nade da sve to položim i da ostvarim svoj san. Do kraja školske godine bilo je još svega 2 mjeseca. Kako je taman počinjalo i proljeće, treninzi su postali sve više i više naporni, jer su proljeće i ljeto u veslačkom svijetu značili i početak sezone. Ozbiljno sam se uhvatio u koštac sa hrvatskim, ali mi dosta gradiva koja mi je profesorica zadala nije bilo jasno. Redovan sat hrvatskog je završio, te sam je opet zaustavio u nadi da će mi makar malo pomoći da shvatim te zadatke koje mi je dodijelila. Snađi se, sama sam ti rekla da je sve na tebi. Neću biti blaga prilikom ocjenjivanja, ipak je to sve za najvišu ocjenu. Moraš naučiti sve što sam ti dala i moraš to znati jako dobro, bile su njezine riječi. Znao sam da je stroga, ali da je baš ovakva, to nisam očekivao. Ali, vjerujte mi, ja nisam bio neki tip koji odustaje tako lako. Označio sam sve što mi nije bilo jasno iz gradiva, te opet za par dana od našeg razgovora zamolio da mi objasni. Rekao sam da nemam puno vremena zbog obaveza sa timom. Nakon malo razmišljanja, predložila mi je da nastavim učiti, a za vikend, kada mi se oslobodi neko vrijeme, da dođem do nje kući. To je, kako je rekla, bilo i za nju jedino vrijeme kada je mogla van nastave naći vremena da mi pomogne. Hvala vam puno, javit ću vam se preko vikenda. I Hrvoje, nikome ni riječi za ovo, zbog ovoga se može dobiti otkaz. I meni je bilo malo čudno da me profesorica zove kod sebe kući, ali kao što sam rekao, učinit ću sve da shvatim to gradivo i da položim hrvatski sa višom ocjenom. Ipak se radilo o mojoj stipendiji. Ja sam i dalje naporno učio, no kako sam prolazio materijale, sve više i više sam uvidio kako će ovo biti gotovo nemoguće. Dobar dio gradiva nije mi bio jasan, pogotovo oko gramatike. Svi ti zadaci izgledali su mi skoro kao matematika. Sve sam lijepo označio te poslao poruku svojoj profesorici. Rekao sam da sam se spreman naći ako je slobodna. Nije prošlo puno kako mi je odgovorila na poruku sa adresom svoje zgrade i kata na kojem je njezin stan. Iskreno, bio sam jako nervozan. Bilo mi je toliko neobično da ja zapravo idem kod nje na stan da nisam ni rekao roditeljima kamo idem. Došavši do stana, otvorila mi je vrata te me pozvala unutra. Stan je bio jako lijep i uredan. Ovdje ćemo sjesti, rekla je pokazavši na okrugli stol sa 4 stolca. Sjeo sam, te sam joj počeo objašnjavati stvari koje mi nisu bile skroz jasne. Prolazili smo jedno po jedno gradivo, ali problem je bio idući. Nikako se nisam mogao koncentrirati na to što mi govori, jer je bila primaknuta gotovo do mene, a njezine su bujne grudi dotirivale moje rame. Jel ti ovo jasno? Hrvoje? Hrvoje? Molim? Da?
pitala sam te jel ti jasan taj dio? A da, da, jasan je. Vidjela je što se događa. Meni je odmah postalo neugodno. Hrvoje, mislim da ti je dovoljno za danas. Želiš li nešto popiti? Samo vode, odvratio sam. Donijela je čašu vode koje je stavila na stol. Opet mi se primaknuši ramenu sa svojim grudima. Evo, nadam se da smo danas dosta toga naučili. Osmijehnula se. To sam već gledao da spremim svoje stvari i da odem kući, jer mi je mozak počeo stvarati jako čudne slike. Hvala vam na ovim podukama, ali ja zaista sad moram ići, rekao sam kada sam spremao svoju torbu. Pripremi se za odgovaranje u srijedu, neće biti lagano. Hoću, otišao sam od njezina stana. Cijeli dan, pa tako do srijede, nije mi iz glave izlazila moja profesorica hrvatskog. Pripremio sam se najbolje što sam mogao, ali uslijedio je šok. Podbacio sam odgovarajući za višu ocjenu. Hrvoje, to jednostavno nije bilo dovoljno dobro. Ne mogu ti pokloniti ocjenu samo zato što ti tako želiš. Morat ćeš se više potruditi, rekla je. Ja sam bio sav shrvan i čak sam mislio odustati od svega kada mi je tog vikenda na mobitel došla poruka. Pripremi svoje materijale i ponovno dođi do mene. Ovo je ipak značilo da još imam šanse. Ponovno sam spremio stvari, no potom se desilo nešto što nikako nisam očekivao. Došavši do nje, ona je bila oskudnije obučena, ili barem oskudnije nego prije. Znao sam da mi to nikako neće pomoći da se skoncentriram na gradivo koje je bilo pred nama. Nisam htio da me to odvrati, te sam se koncentrirao maksimalno koliko sam mogao. Hrvoje, ja u ovom trenutku ne vidim da ti imaš kapaciteta da dovedeš hrvatski na višu ocjenu. Ne bi ti htjela davati lažne nade, no usvajanje ovog gradiva ti jednostavno ne ide, bile su njezine riječi. Molim vas, jako mi je bitno da dignem ocjenu. Sve predmete sam digao, ostao mi je samo još vaš predmet. Možda ipak postoji nešto što možeš učiniti za mene. Polako je otkopčavala dugme svoje košulje, izazovno me gledajući u oči. Ali to mora biti naša tajna. Ako si spreman na to, tvoja će ocjena biti popravljena. Ako pak nisi na to spreman, mislim da će ti biti jako teško doći do stipendije. Srce mi je počelo užasno jako lupati u grudima kada mi se približavala da me poljubi. Progutao sam knedlu u grlu te rekao kako sam spreman na sve. U trenutku, naše su usne bile jedne na drugima. Počela me dirati po cijelome tijelu te mi otkopčavati remen sa mojih hlača. Nisam znao da li je to što radimo u redu. Jesam li stvarno spreman napraviti sve za višu ocjenu? Naša se zabava preselila u spavaću sobu. Radila je stvari koje mi do sada ni jedna djevojka nije radila. Ipak je bila starija od mene. Kada smo završili, rekla je da je vrijeme da odem kući i kako o ovome nikome ni riječi. I zaista, sve izgledalo kako će mi ocjena iz hrvatskog biti popravljena. Bio sam sretan, ali ne i zbog načina kako se sve to odigralo. Noćima bi razmišljao o tome što smo radili i noćima, vjerujte mi, zbog toga nisam mogao spavati. No, moja priča tu ne završava. Nažalost, moja priča tu tek počinje. Kako su se bližili zadnji tjedni nastave, ja sam smatrao da je moja ocjena garantirana te da se neću morati oko toga brinuti. No to, nažalost, nije bilo tako. Postao sam lovina u zamci koju sam sam postavio. Profesorica me sada počela kod sebe zvati preko tjedna.
Svaki put kada bi dolazio, seks je bio sve grublji i grublji. Rekla je da radi sve kako bi mogao maturirati sa najvećom ocjenom, a ja sam tu ulogu odrađivao kako mi je rekla. Nisam se osjećao ugodno kada sam išao kod nje, ali na neki način mi je i laskalo što to radim s njom, sa njom o kojoj svi moji vršnjaci mogu samo maštati. Sjećam se kao da je bilo jučer. Ostalo je još samo tjedan dana nastave i ocjene su se taj tjedan morale zaključiti. Bio sam kod nje svaki dan. Svaki dan smo radili neke nove i neuobičajene stvari. Rekla mi je da želi probati nešto novo. Nisam bio siguran na što je točno mislila, dok mi prilikom odnosa nije počela stavljati pijavice. Strašno me je boljelo, a ona je izgleda uživala u toj moje boli. Bio sam cijeli u ranama. Nakon što smo završili, rekao sam joj kako više to ne želim raditi, te kako mi nije bilo nimalo ugodno. Ona je spomenula kako je završnica tu, te kako moram nastaviti s njom ako želim višu zaključnu ocjenu. Vidite, ja sam svo vrijeme bio svjestan što radim, ali to sam isključivo radio samo zbog svoje stipendije. Više mi se zapravo uopće nije ni sviđala. Nisam mogao shvatiti da nekoga zadovoljavaju takve stvari. Još samo 2 sata hrvatskog ovaj tjedan, pomislio sam. Moram ovo izdržati, pa koliko god bilo teško. Otišao sam tamo i u srijedu. Nakon toga, ostao je još samo 1 sat. U petak se ocjene moraju zaključiti. Nakon toga je gotovo. U srijedu me prisilila na nešto. Ne želim se uopće prisjećati na što, ali još mi se uvijek sada diže želudac kada pomislim o tome. Kako smo vodili ljubav, onako strastveno, ispod jastuka je izvukla nož. Lijepo ugraviran starinski nož, koji je zamislila za nešto posve nastrano. Rekla mi je da joj ispružim ruku. Bojao sam se kao nikada u životu. Šta znam na šta je sve spremna? Potegnula je nožem preko mojih vena na rukama, te rekla da izdržim. Bio sam pred vrhuncem, a ona je sakupljala moju krv u čašu, koju je potom popila. Pozlilo mi je. Ona se samo zadovoljno smješkala, a oči su joj svijetlile nekim čudnim sjajem kada je pila moju krv. Šta si to uradila? Kako ću ovo sakriti od roditelja, od trenera? Šta je s tobom? Nemoj mi reći da nisi uživao. Nisam, ne. Ovo je zadnji put da dolazim tebi. Zadnji! Povikao sam, obukao svoje stvari te se zaputio prema izlaznim vratima. Čekaj, neće to tako ići. Nemoj misliti da te sutra neću zvati. Priredila sam nam nešto što ćeš pamtiti čitav život. Ma nemoj me zvati sutra, jel ti jasno? A tvoja ocjena? Znao sam da ima nešto protiv mene, ali šta ako nakon sutra mene više neće biti? Šta ako me otruje ili osakati? Je li to vrijedno veće ocjene i moje buduće stipendije? Pretjerala si. Nemoj da te prijavim policiji i ravnatelju. Ne bi ti to učinio. Misliš? Pa gledaj samo. Hej, ne budi glup. To je ono za što si radio čitav život. Izdrži do kraja, a i ne bi ti htjela biti u koži ako mi bilo što nažao učiniš. Ma radi šta hoćeš. Spremio sam se te izletio iz stana. Išavši stepenicama prema izlazu iz zgrade, vidio sam ogromnog čovjeka obrijane glave kako ide prema njezinom stanu. Zastao sam, iznenađen. Čovjek je kucao na njezina vrata. No, nije to bilo ništa neobično, nego njegova tetovaža na vratu
kako sam primijetio kada je prolazio pored mene. Tetovaža je imala iste simbole kao i nož koji mi je prerezala žile na ruci. Jako sam se uplašio. Čak sam i mislio da bi bilo dobro da kažem nekome šta mi se dešava, ali bojao sam se za sebe, ali još više za svoju budućnost i svoju stipendiju. Odlučio sam izdržati još 2 dana do kraja škole. Jedva sam nešto spavao. Usred maja morao sam nositi majicu dugih rukava kako ne bi morao objašnjavati ljudima i lagati što mi se to desilo sa rukom. Ali kraj je bio tu. Opet sam dobio poruku. Dolazi kod mene. Ovo je sada već bila naredba. Danas je četvrtak. Ovo je možda i zadnji put da je vidim. Šta je najgore što mi se može dogoditi? Ali dogodilo se nešto jako strašno. Otišao sam kod nje da konačno sve to završimo i da mi može zaključiti ocjenu u petak. Znao sam da me ne čeka ništa lijepo. Ušavši u stan, počela me strastveno ljubiti. Ja sam uzvraćao i mislio u sebi, ma samo da to završi, samo da to već jednom završi. U jednom je trenutku rekla da mora obaviti jedan poziv, da neće dugo. Ja sam ostao u njezinoj sobi, a ona je otišla telefonirati u kuhinju. Gledao sam po sobi lijevo pa desno, a onda mi je za oko zapao njezin noćni ormarić. Pitam se šta ima u njezinom noćnom ormariću. Sada, kada nema nikoga, mogao bih proviriti. Otvorivši vladicu, na vrhu je stajala knjiga crnih korica. Šta je samo ovo? Ništa mi nije bilo jasno. Uzeo sam knjigu u ruke, a kako sam je uzeo, osjetio sam na 1000 trnaca kako struji mojim tijelom. Ovo je bilo nešto neočekivano. Pitam se šta ima u toj knjizi. Otvorivši knjigu, iz korice su na pod ispale fotografije. Male fotografije slikane polaroidom. Počeo sam ih skupljati po podu, a tada sam vidio momci mojih godina goli klečeći na podu sa crnim povezima preko očiju. Tijela su im bila sva išarana ranama od oštrica. Strašno. Tko su oni? Jesu li i oni neke žrtve njezine poremećene igre? Stao sam prelistavat knjigu, ali je bila pisana nekim čudnim jezikom, jezikom kojeg nisam razumio. Vratio sam fotografije u knjigu i knjigu u laticu. Digao sam se s kreveta te prislonio uho na vrata sobe. Ona nije više pričala našim jezikom. Bio je to jezik kojeg do sada nikada nisam čuo. Ni španjolski, ni francuski, ma ništa što bih mogao povezati s nečim. Izdrži još danas. Kad ti zaključi ocjenu, kada dobiješ potpisanu stipendiju, onda je vrijeme da ju raskrinkaš. Ne sada. Završila je razgovor te ušla u sobu. Jesi dobro? Izgledaš mi malo bljedunjavo. Dobro sam. A sada me počni ljubiti. I nemoj stat sve do večere. Progutao sam svoj ponos te učinio kako ona kaže. Seks je opet postao divlji i opet je izvadila nož. Molim te, nemoj, rekao sam onako iskreno. Ne brini, ništa neće boljeti. Daj mi ruku, ali drugu ruku. Ispružio sam ruku, a ona je ponovno potegnula svojim nožem preko nje. Napunila je čašu te je stavila sa strane. Gledao sam u čašu svoje krvi kako stoji na noćnom odmariću. Kada smo završili, uzela je čašu i ispila krv. Rekla mi je da se ništa ne brinem za sutra, da će sve biti u redu. Otišao sam kući, a sada mi u ovom trenutku ocjena više ništa nije značila.
Samo sam čekao da to prođe, da me više ne ucijenjuje. Sutradan došao sam u školu. Moji su se vršnjaci već veselili, galamili hodnicima, pozdravljali sa profesorima, a ja sam čekao sat hrvatskog da mi se zaključi ocjena, pa da im se i ja mogu pridružiti u tome. Došli smo na sat, te je počelo zaključivanje. Okretala je stranice imenika od prve prema posljednjoj. Ja sam bio negdje na sredini. Ivan, dobar 3. Hvala, profesorice. Hrvoje, da? Srce mi je počelo lupati sve jače i jače. Nažalost, vrlo dobar 4. Molim? Vrlo dobar 4. Viktor, dobar 3. Nakon toga, kao da se sve ugasilo. Zar mi je zbilja zaključila nižu ocjenu? E sada, ako je tako, idem direktno kod ravnatelja, pa neka vidi šta njegova profesorica radi sa učenicima. U ovom mi je trenutku bilo svejedno. Izjurio sam iz učionice te krenuo prema uredu ravnatelja. E sad neka vidi šta je čeka. Dobar dan, Hrvoje ovdje. Trebao bih pričati sa ravnateljem. Izvolite u ured, slobodan je. Ušavši unutra, počeo sam mu pričati priču od početka pa do kraja, navevši svaki pa i najsitniji detalj. Oprosti, Hrvoje, ali da li ti to možeš kako dokazati? Imam sve u mobitelu, broj, poruke, sad ću vam sve pokazati. Izvadio sam mobitel i ušao u poruke, a ono, ništa. Nema ni jedne jedine poruke. Čekajte, vidite šta mi je učinila. Povukao sam ruke prema gore, a na rukama dvije velike rane od noža šta me je zarezala. Hrvoje, to su teške, teške optužbe. Jesi li siguran da je to bila ona? Da, smjestaju pozovite na razgovor. Profesorica je bila pozvana na razgovor kao i moji roditelji. Cijela škola morala je svjedočiti o tome što se događalo. Samo neka izgubi posao. Samo neka. Ravnatelj me potom pozvao u ured. Hrvoje, sjedni ovdje. Ne znam kako da ti ovo priopćim, no roditelji, profesorica, a i nekolicina učenika su izrazila zabrinuto za tebe, Hrvoje. Rekli su da si bio na razgovoru za stipendiju koju si htio i da ti nije bila odobrena. Da si molio profesore da ti dignu ocjenu, kao i profesoricu iz hrvatskog. Ona ti je dala materijale, tako nam je rekla. I rekla ti je šta moraš naučiti. Ti nisi uspio zadovoljiti to gradivo i vidi. Znam da si pod velikim pritiskom. Znam da ti je ta stipendija bila najvažnija na svijetu, ali u mojoj se školi ocjene ne poklanjaju. One se moraju zaslužiti. Ali Hrvoje, vidi. Nije kraj svijeta. Postoji i u Hrvatskoj i u Europi dobrih škola, dobrih stipendija. Žao mi je što je došlo do toga da se moraš samo ozljeđivati. Slušao sam njegove riječi te počeo toliko plakati da nisam mogao izreći ni jednu jedinu riječ. Vi ne razumijete, bilo je tu i drugih, bilo je tu i ostalih. Plakao sam kao kišna godina. Sve su moje nade propale. Ali to nije bio kraj. Nisam želio da to bude kraj. Moram joj se osvetiti. Na ovaj ili onaj način. Imao sam plan. Bio je dobar plan. Otići ću do nje. Ispričat ću sve što je bilo i tražit ću da nastavimo naše susrete. Jednom, kada stekne povjerenje u mene, uzet ću knjigu i fotografije koje sam našao u knjizi, te ću sve lijepo predat policiji,
te ravnatelju. Krenuo sam s tom namjerom do njezinog stana. Penjao sam se stepenicama, a srce mi je jako lupalo kada sam se sve više i više približavao njezinim ulaznim vratima. Stajao sam kucati. Prvo lagano, a onda sve jače i jače. Samo da je vidim, da ju makar na sekundu vidim i da ju uvjerim da me pozove kod sebe. Bio sam sve nestrpljiviji i nestrpljiviji. Počeo sam glasno kucati po vratima, a onda su se u trenutku otvorila vrata od stana do. Dobar dan. Dobar dan. Recite, koga trebate? Trebam gospođu Elviru. Koga? Elviru, to je moja profesorica. Živi ovdje. Sinko, jesi siguran? A ovaj stan je prazan, ima već godinama. Pa pogledaj samo vrata, no? Jesam li ja na dobrom katu? Ma jesam, uvijek je ovaj fikus bio na hodniku. Četvrti kat. Jeste sigurni da ovdje nema nikoga? Siguran sam, siguran, da. Pa ja sam prvi susjed. A uostalom, znam vlasnika. Nitko ti ovdje ne živi. Otišao sam prema kući, jadan, nikakav, bez stipendije, bez budućnosti i sa strahom da je možda sve ovo bio samo plod moje mašte.